Tomislav Durbešić. Psalam kruhu i vinu. Isuse dobri, Isuse mladi, Isuse dvostruko mlađi od mene, uvijek zašutim na dan tvoga rođenja i samo lutam pokraj oltara i mnoštva malih betlehema. I tada bih neko djetešce mjesto tebe pogledio po kosi. Djetešce što prosi, djetešce što stalno prosi. A danas, 2 duga tisućljeća od tvog na tron križa ustoličenja i čuda uskrsnuća, vjerujem još samo u čuda tajne i stvarno priviđenje. I eto, htio bih da nas dvojica prošećemo ovim našim starim ulicama kao 2 Božja sina. Ja star, a ti, Isuse, strašno mlad. O, kako mlad. I sjednemo u neku kavanu i kao na misi gucnemo kap rumena vina. A ja ću tad iz džepa izvući knjižicu jednu iz starih vremena. Znaš onu Nikole Šopa. I čitat ćemo potiho stihove, poput gladi svježeg kruha. Stihove. Isus i moja sjena. Isuse dobri, Isuse mladi, ti meni daruj mirnoću kraja, a ja ću tebi